Prije svega htio bih zahvaliti svim profesorima koji su me pratili na ovom putu, onima iz srednje škole, a posebice onima u osnovnoj školi. Nažalost, one nisu ovdje u ovoj dvorani sada, ali imam potrebu poimenice zahvaliti profesorici hrvatskog Ljiljani Buljar Matić i profesorici povijesti Ani Babić, jer da nije bilo njih, moj životni put bi vjerojatno bio dosta drugačiji. Ali nemoj, ne smijemo zaboraviti govoriti, misliti, živjeti svoj hrvatski jezik. Prema da Daniel, da ovo će se biti uspomena na tu nagradu. Evo, ako se pun, e, međutim, evo izbor. Je li teže? Pa, ima li. Bravo. Evo da. Svoju kvalitetu na načinu koje razi. Sigurno da je velika konkurencija bila, ali naravno nagradno moram čestitati. Treba zahvaliti ideji velikog hrvatskog znanstvenika svjetskog glasa Marijana Soljačića, koji je na neki način javio se prvi put za tu nagradu. To je potaklo, dakle, i ostale nagrade, i ove godine je bio moja bila moja želja da utemeljim nagradu, dakle, ne u STEM području, za to STEM zvoni zadnjih 10 godina, što nije loše. Ali isto tako i značajan predmet taj iz hrvatskog jezika i povijesti. Moramo znati, ako je ikad bilo potrebno, da je to sada, da u globalizaciji identitet određenog naroda svjedoči se najbolje poznavanjem svoga jezika, svoje kulture, svoje povijesti. Osim toga da bismo mogli uspostavljati komunikaciju sa svijetom, uspostaviti interkulturalnu komunikaciju. Prvo čestitao svim maturantima koji su polagali državnu maturu ove godine. Položili su sa uspjehom, mislim da je bilo oko 28.000, nešto više da su 18.500, tu negdje. 24.000 je položilo državnu maturu, za to su naravno zaslužni kako njihovi roditelji, ali možda još i više njihovi nastavnici, učitelji, ravnatelji škola koji su poučavali, pratili, kao što su ovako divni ljudi, sad već više neću reći učenici, nego studenti, jel? Preplasili, to je zaista odajna zrelost, sami dobari su bili upravo onako kako bi se očekivalo nekoga koji je postigao ovako vrhunske rezultate na državnom tu. Da se naši ljudi tako zaista cijeni i vjerujem da je ovo dobar poticaj i za buduće maturante, da eto zapravo može još imati su više i jače. Još uvijek nisam svjesna svojeg uspjeha. U maturu sam se upustila samo u nadi da dobijam odlične ocjene i spremnuta vezanih za moj budući studij. No da će mi poći za rukom da najbolje riješim i fiziku i matematiku i hrvatski, to zaista nisam mogla biti sanjati.